Službeno je otvoreno prvo izdanje međunarodnog natjecanja mladih opernih pjevača Zinka Milanov, koje se održava u okviru Riječkih ljetnih noći. Prva je večer započela pričom iz Metropolitana o pjevačima koji su obilježili operu 20. stoljeća i to u razgovoru s Fabrizio Melanom, čovjekom koji je svjedočio vremenima kada su na sceni pjevale velike zvijezde poput Zinke Milanov te Marije Kalas. Melano je sinoć natjecateljima, osim svog bogatog iskustva, podijelio i koristan savjet. Budite iskreni, što smo iskreniji u umjetnosti, to imamo veću šansu doći do ljudi. To je i smisao umjetnosti. U pauzama razgovora na Marija Knego i Kristina Kolar otpjevale su svaka po jednu ariju iz Aide. Natjecanje se organizira u tri etape. Završno natjecanje u subotu održat će se u Riječkom kazalištu, a ulaz je slobodan. Pozivamo sve koji vole operu, sve koji su nam dolazili tijekom cijele sezone na naše operne i koncertne projekte da nam se pridruže u subotu, jer pored nagrada koje dodjeljuje stručni žiri, međunarodni stručni žiri, i publika će moći glasati za svoje favorite. Prve tri nagrade su novčane, a žiri čine izvrsni operni pjevači, dirigenti i poznavatelji opere, a jednu nagradu dodijelit će i publika. Natjecanje Zinka Milanov ujedno obilježava i kraj ovogodišnje operne sezone Riječkog HNK.